put koji vas vodi u njegovo kraljestvo. U slavi raja i očišćavajućeg svjetla u čistilištu prihvaćam danas čine podaničke vjernosti čitave crkve na zemlji, crkve hodočasnice, da bi zajedno s vama pružila vjenac kraljevskog dostojanstva Isusu Kristu našem Bogu, našem spasitelju i našem kralju. Isus prije svega treba vladati u srcima i dušama svih, jer njegovo je kraljevsko dostojanstvo, dostojanstvo milosti, svetosti i ljubavi. Kad Isus kraljuje u duši jednog stvorenja, nju preobražava božansko svjetlo, koje ju čini sve ljepšom, prosjetljenijom, svetijom i sve ljubljenijom od Boga. Zato je moj majčinski zadatak taj da udaljimo duša svoje djece i najmanju sjenku griha, svaku zamku ekoizma, svaku prevla strasti, te da ih sve odvedem na put velike svetosti. Tada Isus stvarno može učestiti svoje kraljevstvo u vašim srcima i dušama, a vi postajete dragoceni posjed njegovog božanskog kraljevskog dostojanstva. Isus treba kraljevati u obiteljima, koje se trebaju otvoriti, poput pupoljka, suncu njegovog kraljevskog dostojanstva. Zato ja djelujem u ovim vremenima kako bi u obiteljima rastao sklad i mir razumijevanje i sloga, jedinstvo i vjernost. Isus mora vladati cijelim čovečanstvom, da bi ono postalo novi vrt u kojem preseto trojstvo može primiti milinu i ljepotu, ljubav i mir svakog stvorenja i biti toliko slavljeno da će među vama postaviti svoje svakodnevno prebivalište. Zato ja danas snažno djelujem da bi dovela cijelo čovečanstvo na put povratka Bogu pomoću obraćenja, molitve i kajanja. Ja sama predvodim četu koja je pozvana da se suprotstavi vojsci zla, kako bi se što prije porazila snaga onih koji huleći negiraju Boga i neumorno nastoje stvoriti civilizaciju bez njega. Isus treba vladati crkom jer je ona omiljeni dio njegove božanske vladavine ljubavi. Crkva je cijela njegova jer je rođena iz njegovog razdaranog srca, rasla u njegovoj ljubavi, oprana njegovom krvlju i zaručena s njime nepovredivim savezom vječne vjernosti. Zato ja djelujem kao majka i u ovim bolnim trenucima njenog čišćenja, kako bi očistila crkvu od svake mrlje, osobodila je svakog ljudskog kompromisa i obranila je od podmuklih napada njenog protivnika. Izvela je na put savršenstva da može posuda ocijevati isti sjaj svog božanskog zaručnika Isusa moje majčinsko djelovanje priprema u vašem vremenu dolazak slavnog kraljestva mog sina Isusa. Moje bezvješno srce je put do njegovog kraljestva. U stvari, triumf mog bezvješnog srca će se poklopiti s pobjedom mog sina Isusa u njegovu slavnom kraljestvu svetosti i milosti, ljubavi i pravde, milosrđa i mira, koje će se učestiti u cijelom svitu. Zato vas danas pozivam na molitvu i pouzdanje, Zovem vas k miru srca i k radosti, jer je slavno kraljestvo gospodine Isusa već pred vratima.